Do nesreće je došlo nakon što je 9-metarska drvena pasara potonula, a na kojoj se nalazio nesretni ribar i njegov spašeni kolega koji je neozlijeđen doplivao do obale. Tijelo preminulog ribara pronašli su djelatnici Lučke kapetanije Pula oko 500 metara južnije od potonule brodice. Prema informacijama kojima trenutno raspolažemo, jedna je osoba isplivala na Mali Brijun, dok je mrtvo tijelo muškarca pronađeno kod Velog Brijuna. U priopćenju Ministarstva pomorstva, prometa i infrastrukture navodi se da su jaki naleti vjetra naginjali pasaru na desni bok, te se uskoro i potopila. Nesretni ribar u tom se trenutku nalazio u kabini plovila. Spašeni ribar doplivao je do obale udaljene oko 200 metara i krenuo po pomoć. U potragu su se odmah uputili djelatnici Lučke kapetanije Pula i djelatnici nadzorne službe Otočje i Brijuni. Međutim, za nesretnog ribara spasa nije bilo. Dvoje ribara na more su krenula jutros oko 5 sati iz AC Marine u luci Pula. Prolom oblaka koji je sa tučom zahvatio Pulu poplavio je i dijelove grada. Praktički jedna oluja koja se kretala od Umaga pa sve do Pule i dalje na Kvarner, pri čemu je isto tako palo u sat vremena oko 20 do 30 litara kiše po metru četvornom, ponegdje vjerojatno i više, a posebno na moru. I na području Pule, gdje pretpostavljam da je ponegdje bilo možda između 40 i 50. Je bilo 8 intervencija i to od Poreča gdje su ispumpavali jedan podrum, Rovinj koji je imao isto tako ispumpavanje vode iz objekta, dok je u Puli zabilježeno 4 intervencije. Bila je poplavljena ulica Ricijeva, uglavnom tamo onaj trokut ulica koji se tu nalazi. Isto tako u Peroju je bio poplavljena jedna ulica usred naselja i 2 ispumpavanja vode su zabilježena. Uslijed nevremena došlo je do preopterećenja ispusta otpadnih voda u zaljevu u Pješanoj uvali, pa je ovdje na snazi privremena zabrana kupanja. Na plaži je izvješena crvena zastava, a postavljene su i tabele o zabrani kupanja. Sutra slijedi poboljšanje vremena. Nova promjena s ovim nestabilnim vremenom danas završava. Sutra će na vrijeme početi utjecati povišeni tlak zraka, doći dosta stabilnije vrijeme, temperature će porasti. Bit će idućih dana nešto malo bure na Kvarneru. Sve u svemu očekuje nas jedan period od jedno 7-8 dana, možda i više, opet ugodnog pa i toplog vremena na području čitave Istre. A to znači da do nove kiše valja pričekati.